Dobar dan, drage učenice i dragi učenici, i dobrodošli na online sat povijesti. Ovaj sat namijenjen je učenicima 4. razreda gimnazije. Budući da je većina vas sa svojim nastavnicima okvirno obradila cjelinu Drugi svjetski rat u svijetu i Hrvatskoj, ili ste ju barem završavali, ovom se video bavimo ponavljanjem gradiva te cjeline. Ishodi teme za ovaj online sat tako glase. Učenik identificira ključna zbivanja u razdoblju Drugog svjetskog rata, te učenik izdvaja prijelomne događaje u Drugom svjetskom ratu i argumentira svoj odabir. Radit ćemo na taj način da ćemo ponavljati sljedeće teme. Koji su bili uzroci Drugog svjetskog rata, koja su bila obilježja rata, koji je bio tijek najvažnijih ratnih zbivanja u svijetu od 1939. do 1943. i na kraju zadat ću vam zadatak za vas učenike kojim bi trebali još jednom utvrditi naučeno i savladano gradivo. Drugi svjetski rat bio je najveći sukob u povijesti čovječanstva do sada. Trajao je od 1939. godine do 1945. i ratno su se zbivanja odvijala i u Europi, Aziji te u Sjevernoj Africi. Ratovalo se također na Tihom oceanu i na Atlantskom oceanu. Kao u Prvom svjetskom ratu bio je to sukob dva saveza, Trojnog pakta, u čijem je sastavu bilo više zemalja, no predvodile su ga Njemačka, Italija i Japan, te saveznika čije su najznačajnije zemlje bile Velika Britanija, Francuska, Sovjetski savez i Sjedinjene Američke Države. Ako bismo usporedili Prvi i Drugi svjetski rat, u Prvom svjetskom ratu govorili smo i učili ste o životu na bojišnici i u pozadini. Sada su ove granice u potpunosti izbrisane. Najveći sukob u povijesti čovječanstva, poznat pod nazivom Drugi svjetski rat, imao je zbog velikog broja vojnih i civilnih žrtava, ratnih razaranja i svojih posljedica sva obilježja takozvanog totalnog rata. Zadatak za vas učenike je da upišete u vašu bilježnicu pojam totalni rat. Razmislite o kontekstu svih podataka koje smo naveli, te svojim riječima oblikujte definiciju pojma totalni rat. Uzroci Drugog svjetskog rata, kao i uzroci mnogih događanja u povijesti, zapravo su višestruki i imaju različita obilježja. Nakon Prvog svjetskog rata, Europa je proživljavala razdoblja političkih i gospodarskih kriza. Konferencija u Versaju nije riješila napete odnose zaračenih strana. Njemačka je nakon Prvog svjetskog rata morala plaćati veliku reparaciju ili ratnu odštetu, što je državu odvelo u tešku gospodarsku situaciju. Stanje, gospodarski i politički, bilo je vrlo loše u Italiji, koja uz to nije bila niti zadovoljna odlukama konferencije u Versaju, budući da nije dobila sve što je obećano tajnim londonskim sporazumom. Loše stanje u tim državama dovešće do jačanja stranaka ekstremne orijentacije te do dolaska Mussolinija i Hitlera na vlast. U Rusiji se također uspostavlja komunistički sustav vlasti. Svim je tim državama zajednički totalitarni sustav, jer u njima država kontrolira sve sfere javnoga, a vrlo često i privatnog života građana. U Aziji se kao nova sila od 30. godina nameće Japan, koji ima militaristički sustav vlasti, gdje u društvu vojska i u politici vojska ima dominantnu ulogu. Druge evropske države, poneprije one koje su pobijedile u Prvom svjetskom ratu, izgrađivale su parlamentarnu demokraciju i nisu na vrijeme reagirale na sve negativne pojave u svjetskoj politici. Često su vodile politiku popuštanja jer su smatrale da do novog rata neće doći. U međuvremenu Europu i svijet zahvatila je velika ekonomska kriza. Krenula je 29. godine u Sjedinjenim Američkim Državama krahom ili padom dionica na njujorškoj burzi. Posljedice toga gospodarskog kraha odrazit će se na usporavanje cjelokupnog svjetskog gospodarstva. Svoju agresivnu politiku Njemačka započinje u smislu vanjske politike od 1938. godine pripojenjem ili Anschlussom Austrije. Sljedeća država na redu bila je Čehoslovačka. Hitler je 1938. godine zatražio da se Njemačkoj pripoji Sudet, u kojem je živjela više milijunska njemačka manjina. Velike države Europe tada su vodile politiku popuštanja,
smatrajući da Hitler u svojim apetitima neće krenuti dalje. Iste godine, dakle 1938. francuski premijer Edouard Daladier i britanski premijer Neville Chamberlain s Hitlerom i Mussolinijem sklapaju Minhenski sporazum koji Njemačkoj prepuštaju Sudet. Zadatak za vas učenike glasi: na sljedećoj poveznici, koja je ovdje navedena na prezentaciji, pogledajte snimku govora britanskog premijera Nevillea Chamberlaina nakon potpisivanja Minhenskog sporazuma. Analizirajte ovaj govor i procijenite u njemu kako istaknuta namjera govornika, reakcija ciljane publike i kakav je bio stav Chamberlaina nakon što je potpisao Minhenski sporazum. Također još jedan zadatak je da uzroke Drugog svjetskog rata, o kojima sam malo prije govorila, pokušate kategorizirati tako da odredite koji su od navedenih uzroka: a. politički uzroci, b. gospodarski uzroci, c. ideološki uzroci. Za one učenike koji posebno vole povijest ili one koji žele malo dublje razmišljati o gradivu iz povijesti, imamo jedan složeni zadatak. Naime, odredite koji su uzroci dugoročni, to jest oni koji su imali dulji i veći učinak, veći utjecaj na izbijanje rata, i oni koji su bili kratkoročni, to jest oni koji su zaoštrili sukob, koji su se dogodili zapravo neposredno pri izbijanja rata, ali možemo reći da su na njega itekako utjecali. Drugi svjetski rat započeo 1. rujna 1939. godine napadom njemačke vojske na Poljsku. Velika Britanija i Francuska napokon su prestale voditi tu politiku popuštanja, čime je zapravo započeo Drugi svjetski rat. Poljsko i njemačka vojska doslovno pregazila zrakoplovstvom, oklopnim vozilima, tenkovima, protiv koje slabo naoružana poljska vojska se nije imala šanse obraniti. Njemačka ratovala taktikom blitzkriga ili munjevitog rata, no u skladu s tajnim dogovorom Hitlera i Staljina o podjeli interesnih sfera na istoku Europe, Poljsku je s istoka napala i sovjetska vojska. Poljaci, napadnuti s dvije strane, kao što smo rekli, jednostavno nisu imali šanse. Njezin teritorij podijeljen je tako da je zapadni dio dobila Njemačka, a istočni dio dobio je Sovjetski savez. Sovjetski savez će se također u Zimskom ratu s Finskom, pobijediti i zauzet će jedan dio njezinog teritorija, a također sovjetskoj vlasti pripale su i pribaltičke države Estonija, Letonija, Litva, kao i dijelovi Rumunjske. Velika Britanija i Francuska tada se još uvijek nisu aktivno uključivale u rat. Naime, onako kako što je Hitler i predviđao, ratovanje u Poljskoj i koncentracija njemačkih snaga na tom prostoru nisu dovele do toga da će Francuska izvršiti pritisak na zapadu. Zapravo se ratna zbivanja nisu odvijala sve do travnja 40. godine, tada uslijedio napad Njemačke na Dansku i na Norvešku. Danska je bila vrlo važan izvor zbog hrane i zbog poljoprivrednog potencijala, dok je Norveška imala dobar strateški položaj. Budući da je imala zračnu i pomorsku blizinu Velikoj Britaniji, koju Hitler već tada imao plan osvojiti. Nakon što su bile pokorena Danska i Norveška, u svibnju 40. godine uslijedio je napad na zemlje Beneluksa, a zatim napad i na Francusku. Gotovo slično kao i u Prvom svjetskom ratu, Francuska je napadnuta sa sjevera preko Belgije i Ardena, što zapravo Francuzi nisu ni očekivali. Unatoč britanskom pokušaju da pomogne saveznicima, Francuska je kapitulirala u lipnju 40. godine. Sjeverni i zapadni dio Francuske bili su pod njemačkom okupacijom, dok je južni dio pretvoren u marionetsku državu Višijevsku Francusku, koje je na čelu bio Henri Philippe Pétain. Francuski pak pokret otpora bio je iznimno snažan, predvodio ga je iz Londona, iz Velike Britanije, general Charles de Gaulle. Sljedeći veliki protivnik Njemačke bila je Velika Britanija. Naime, ratna operacija napada Njemačke na Britaniju, naziva se Morski lav, započela u ljeto 40. godine, nakon što je britanski premijer Churchill odbio bezuvjetnu predaju Hitleru.
Zbog otočkog položaja izvršena je zračna invazija, a kao što je ovdje prikazano na slici, mnogi su Britanci sklonište tražili u podrumima, čak i u podzemnim željeznicama. Odlučan otpor doveo je do prvog velikog neuspjeha Hitlera u Europi, koji je napad na Britaniju tada odlučio odgoditi. 40. godina dovela do povezivanja sila Osovine. U Berlinu je u rujnu 40. godine potpisan trojni pakt između Japana, Njemačke i Italije, kojim su se obavezale na uzajamno pomaganje u slučaju rata, ali i podjelu interesnih sfera. 41. godine trojnom paktu priključile su se Mađarska, Rumunjska, Slovačka, a od 41. godine i Bugarska i Jugoslavija. 40. godine otvara se i sjevernoafričko bojište, i koje se osobito intenziviralo 41. Naime, Italija je napala britanske kolonije u Africi. Zbog učestalog poraza, kao pomoć Njemci šalju generala Erwina Rommela, poznatije pod nazivom Pustinska lisica, koji je u ovoj fazi rata postizavao za njemačke strane velike uspjehe. Osim njemačke agresije, drugi svjetski rat obilježio italijanski ekspanzionizam. Naime, 38. godine Albanija je potpala pod talijansku vlast i Italija je nakon toga odlučila napasti Grčku. No, Grci su prožili veliku otpor i Italijani su tu doživjeli neuspjeh na tom bojištu. Mussolini je tada pozvao Hitlera u pomoć i u proljeće 41. godine Hitler je naredio napad na Jugoslaviju i Grčku, koje su ubrzo tada i kapitulirale. 22. lipnja 1941. godine započela vojna operacija Barbarossa, napad Njemačke na Sovjetski savez. Njemačka vojska se kretala u tri smjera, prema Leningradu, prema Moskvi i prema Ukrajini. U početku se je sovjetskoj vojsci nedostajalo ljudi i opreme, no slično kao na Polonovo doba, za Ruse se teren pokazao prednost. Naime, Stalin je naredio uništavanje logističke podrške, tako da njemačka vojska vrlo brzo ostala bez hrane i streljiva. Iako su u studenom 1941. Njemci gotovo došli nadomak Moskve, osvojili su Ukrajinu i opkolili su Leningrad, u prosincu 1941. godine njemačke snage bile su odbačene na udaljenost oko 200 km daleko od Moskve. Kolovoz 1941. godine doveo do potpisivanja jednog od najvažnijih dokumenata Drugog svjetskog rata, to je Atlantska povelja. Naime, na brodu Prince of Wales potpisan je ovaj dokument od strane njemačkog predsjednika Franklina Roosevelta te britanskog premijera Winstona Churchilla. Dokument je trebao odrediti kakav će svijet biti nakon rata, o čemu su se trebali dogovarati saveznici. Na temelju ovoga dokumenta, u prosincu 1941. godine 26 zemalja na Washingtonskoj konferenciji povezalo se u antifašističku koaliciju koja je zapravo na taj način činila suprotan savez od trojnog pakta. Završetak 1941. obilježio je ulazak Sjedinjenih Američkih Država u rat na strani saveznika. Sve je počelo tako što je Japan već 30. godina napadao Kinu, zatim je zauzeo Francusku Indokinu, na što je reagirala Amerika i nametnula Japancima embargo na uvoz nafte. Rat je zbog toga bio neizbježan jer Japanci nisu željeli popustiti pred zahtjevima Amerikanaca da moraju napustiti cijelu Kinu. Povod za uključenje Sjedinjenih Američkih Država u rat bio je japanski zračni napad na Pearl Harbor, američku luku na Havajima, gdje se nalazio veći dio ukupne američke pacifičke flote. Ovaj iznenadni napad uslijedio je bez prethodne objave rata i uništio je velik dio američke borbene flote, što je Japancima omogućilo višemjesečnu potpunu prevlast na Pacifiku. Tako je, kao dio Drugog svjetskog rata, počeo ujedno i rat na Pacifiku. Na kraju ove lekcije imamo dva zadatka za vas učenike. Od navedenih događaja koje smo spominjali u ovoj video lekciji, u vaše bilježnice izdvojite tri događaja koje smatrate da su po vašem mišljenju najvažniji za prvu fazu Drugog svjetskog rata i obrazložite u formi jedne rečenice vaš odabir. Drugi zadatak, kao pripremu za ponavljanje za sljedeći online sat povijesti, pročitajte u udžbeniku o velikim bitkama prekretnicama u Drugom svjetskom ratu koje su se dogodile 1943. godine.
Dragi učenice i dragi učenici, to bi bilo sve u ovom online satu povijesti. Do našeg sljedećeg susreta želim vam ugodan dan i uspješno učenje.